zaista čovjek rijetko kada naleti na tako začudnu priču kakva je ova u Rakovici i traje već pet mjeseci. Naime, Jadnik je iz Bosne došao na nekakvu farmu gdje je čuvao stoku. I u jednom trenutku su shvatili ovi drugi, isto su iz Bosne radnici, da ga nema. Pa su ga išli tražiti i našli su ga kako leži na tlu znate proceduru, došla je policija, e, valjda hitna, poslije toga obducent i tako, ne znam točno proceduru, morao bi se raspitati kod svojih prijatelja policajaca. I nitko ništa sumnjivo nije primijetio, nego je zaključeno da je čovjek stradao od srčanog udara. Ali priča je dobila šokantni obrat, kada je tri dana kasnije obducent u Bihaću pronašao metak. I to pušćani metak od karabina. E, tu su se dogodile stvari oko kojih se bilo jako puno raspravljalo, bilo je jako puno začudnih reakcija. Prvo, vrlo je neobično da naš obducent nije ništa primijetio. Drugo, u Karlovcu su napravili grešku, izdali smrtovnicu na dan mrtvih, dakle kad nisu radili, pa su to pak objašnjavali time da je neka službenica slučajno kliknula na kompjutor umjesto drugi i je stavila prvi, pa je ispalo da je zapravo riječ o neradnom danu. Od tada do danas, dakle punih pet mjeseci, policija ulaže veliki napor i vidio sam tekst negdje u medijima gdje su novinari ipak doznali neke detalje. Naime, tamo postoje i polja gdje često krstare lovci. Policija ispituje karabine koje kakvih lovaca iz tog kraja. Naime, taj čovjek iz Bosne nije imao u Hrvatskoj neprijatelje. Nije znano da se Isakim posvađao. Nijedan karabin koji je do sad provjeravan u Hrvatskoj nije bio taj pušani metak, nije njegov, ali postoje u grupe Italijana koje stalno dolaze i jedna grupa Italijana je bila u ta doba isto tako u lovu. Postavlja se pitanje, jeli, novinari postavljaju pitanje, da nije netko pucajući slučajno u smrti od čovjeka, da to nije možda nekakav talijanski lovac. I koliko je znano, je li tako novinari nešto pišu jer su valjda načuli, po Italiji se sad provjeravaju lovci da se taj slučaj pokuša nakon pet mjeseci riješiti jer je zaista čudan i nevjerojatan. Meni je palo na pamet, ja sam prije nekih 30 godina, ne sjećam se svakog detalja, oprostit ćete mi, u istri snimao dvojicu ribara oni su imali svoju brodicu i bili su u ribarenju bilo je jutro magla i kaže jedan od te dvojice braće koja su bila na brodu veli odjednom ja vidim nešto ogromno poslije toga krš i lom i uspjeli su ih luda sreća spasiti obojicu premda ovaj jedan brat uslijed šoka kažu da su ga morali jednostavno na silu odvojiti od nekakvog ne znam za što se primio od, od silnog šoka ali preživjeli su njihova brodica je potpuno uništena ne mogu dokazati ali pretpostavljaju da je išao nekakav teretni brod iz italije oni su išli u genovu probali su otkriti ali nisu uspjeli doći do podataka vjerojatno je dakle neki teretni brod prolazio njihov je ta njihova brodica je sitna za takav jedan golemi brod i jednostavno dogodila se takva jedna nesreća. Što vam želim reći, dame i gospodo, naime živimo u jednom bolesnom dobu. Živimo u dobu materializma, pljačke, pohlepe, čudo jedno. Ja sam u životu vlastitim očima gledao gdje moji prijatelji, za koje bi u tim trenucima dao ruku u vatru, ali sam vidio da su se izvitoperili, da su otimali, da su otimali iz očiju, ali otimali su narodu. Oni nisu zaslužili te privilegije, ali su ih otimali, uzimali, uzimali, uzimali i kad bi vidjeli da je neko drugi uzeo 500 vagona, a oni 400, e onda su oni morali 600 i u nedogled, nedogled se širilo pohlepno ludilo. E vidite kako možete izgubiti život u apsurdnoj nekakvoj situaciji, a toliko trganja, toliko otimanja, toliko bijesomučija, meni, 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 a jednog dana opet ćemo svi završiti u dva sa dva, prema tome je li vrijedno biti pohlepan i beskrupulozan.